Nakon ne baš blistave polusezone, košarkaški klub Adria Škrljevo u nastavak kreće pojačan sa dva nova obećavajuća imena. Riječ je o slovenskom centru Tomažu Bolčini te mladom srebrnom reprezentativcu Karlu Uljareviću, pristiglom iz Cibone. Znači, prvo smo sa Tomažom, s kojim smo razgovarali još dok je trajala liga, tako da smo uspjeli se s njim dogovoriti i on je postao član Adria Škrljeva. I evo, zadnjeg dana prijelaznog roka smo uspjeli evo i Karla dovesti u redove našega kluba. Pred klubom su u narednom periodu veliki izazovi, pa se od obojice igrača puno očekuje. Jako sam sretan što sam ovdje, da smo razgovarali, da ću dobiti priliku da igram, da pomognem timu, da uradim ono što je najbolje za nas, da uđemo u taj play-off. Znam tu par igrača, trenera, nadam se da će se brzo uklopiti ekipu i pomoći ekipi da ovaj drugi dio sezone bude puno bolji nego prvi. Prvi ispit na rasporedu je već ove subote. U osmini finala Kupa Krešimira Ćosića, košarkaši iz Škrljeva odlaze u goste Puli. Mi ćemo se za tu utakmicu pripremiti, dat ćemo sve od sebe i da ostvarimo te jedan prvi cilj, onaj koji je jedan od ciljeva koje smo imali pred sezonu. Tako da vjerujem da naš plasman u Final 8 bi trebao biti ostvariv. Uvodna utakmica drugog dijela sezone slijedi 7 dana kasnije. 19. siječnja klub Samavrinaca snage će u sklopu Premijer lige odmjeriti sa Cibonom u Zagrebu.